se mi samo bavimo time kako nam može to reći. Kako mi može reći da sam glupa i da me mrzi ili da me ne voli, ono, ne, moram to spriječiti. A ne prodremo malo dublje zašto to dijete meni govori, onda najvjerojatnije ćemo reagirati krivo jer ćemo htjeti pošto poto prekinuti to ponašanje i tada će se to ponašanje intenzivirati sve više i više. Što kada nam dijete kaže ne volim te, jer je ljuto na nas. Ili kad nam kaže mrzim te, glupa si i sl. Dobila sam u inbox pitanje jedne mame koje je glasilo ovako. Moj mi maleni svaki puta govori ne volim te kad mu nešto ne dozvolim ili mu nešto oduzmem zbog neposluha. Što tada? Kako reagirati? Kada nam djete kaže glupa si, mrzim te ili ne volim te, znam da to može biti jako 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 frustrirajuće e, i da najvjerojatnije nam se onako javi automatska ljutnja jer bože moj kako se usudi to reći no zašto to dijete kaže i što je iza samog tog glupa si mrzim te ili ne volim te kada nam dijete to kaže ono nam želi pokazati koliko je ljuto i koliko smo mu prešli granice i sada, ako se mi samo bavimo time kako nam može to reći, kako mi može reći da sam glupa i da me mrzi ili da me ne voli, ono, ne, moram to spriječiti, a ne prodremo malo dublje zašto to dijete meni govori, onda najvjerojatnije ćemo reagirati krivo jer ćemo htjeti pošto po to prekinuti to ponašanje i tada će se to ponašanje intenzivirati sve više i više. Ok, ako jako kaznimo dijete, možda ponekad i zbog straha se neće dogoditi, ali ponekad puno će više biti negativnih posljedica. Djete nam želi pokazati koliko je ljuto i koliko smo mu prešli granice. I ako oduznemo nešto djetetu, jer je neposlušno, zaočekivati je da će biti jako ljuto, da smo mu jako prešli granicu zato što ga ne poštujemo, jer je to kazna. Znači, i pokušat će to izraziti na bilo koji način. Na bilo koji način svatko od vas tko to sluša pozivam vas da se sjetite jednog događaja iz svog djetinstva kada ste bili užasno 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 isfrustrirani kada ste htjeli roditelju reći i pokazat koliko mislite da nije fer i mnogi od nas nisu to mogli izraziti potpuno mnogi od nas su se morali stisnuti jer su se bojali kazne udarca ili neke druge kazne i upravo je to taj osjećaj iz kojeg nam dijete kaže ne volim te mrzim te ili glupa si a kada oduzmemo nešto djetetu jer je neposlušno to je kazna tu dakle ne govorimo o nekoj logičkoj ili prirodnoj posljedici odnosno logičkoj da ne znam, primjerice ukoliko dijete uporno pali televiziju samo, a rekli smo da nema crtića, onda je ok i logička posljedica je da maknemo daljinski. No kazna je ako mu oduzmemo neku igračku zato što je to uh, uzima daljinski da gleda TV, a rekli smo da ne. I tu je zaočekivati da će dijete biti izrazito ljuto i da će nam htjeti to na bilo koji način pokazati. E sada, čak i ako mi ne kaznimo dijete uh, nego postavimo neku granicu koja, koju smo trebali postaviti koja je potpuno ok koja je poštujuća čvrsta i ljubazna znači poštuje dijete um, čak i tada dijete može reagirati sa glupa si, mrzim te i ne volim te da ponovno mi moguće od, ne mi nego moguće je da dijete osjeća da smo mu prešli granice osjeća nepravdu Bez obzira što smo mi eto, rekli da se ne može penjati na zito od 3 metri, što je to potpuno ok da smo mi rekli. No, djete osjeća, osjeća se loše, osjeća se jako ljuto i želi nam pokazati koliko se loše osjeća i pronalazi bilo koji način da što bolje to dočara. To ne radi svjesno, odnosno pitanje je koliko radi svjesno, koliko nesvjesno, ali nije to, kako bih rekla, da je naše dijete manipulativno i zločesto i sad, eto, pronašlo je najbolji način da nam pokaže da, da smo ga naljutili no kada na takve izjave reagiramo jako burno i ljutimo se tada dijete dobiva informaciju da je to izvrstan način da nam pokaže koliko je ono povrijeđeno dakle što mi više reagiramo sa ljutnjom kažnjavanjem i ne znam čime na glupasi mrzim te i ne volim te, ili objašnjavanjem, ili emocionalnom manipulacijom, ali ja sam sad tužna, dobro, ili, ili primjerice, dobro, ok onda a, sam si skuhaj ručak, ili ok onda se neću igrati s tobom, ako me ne voliš, u redu, onda ništa, ne pričam. Znači, što mi više na takve načine reagiramo, to više pokazujemo djetetu da je to izvrstan način da nam pokaže koliko smo ga povrijedili. Jer nas dira. Jer se bavimo tim... Tom, tom izjavom ono kao da nema sutra zato je cilj da reagiramo ne i da se ne kačimo za to mrzim te glupasi i ne volim te jer to ne govori o tome da je naše dijete neposlušno, zločesto ili da smo mi loši ili da nešto krivo radimo. To samo govori kako se naše dijete osjeća. I dogod se bavimo sa glupa si mrzim te ili ne volim te, a ne bavimo se sa onime što je uzrokovalo to ponašanje, do tada nemamo rezultata, odnosno može se to ponašanje samo pojačavati. Ono što je potrebno učiniti je sljedeće. Prvo je važno postaviti granicu na poštujuć način. Dakle, postavimo čvrstu granicu, ali na poštujući način. To sad govorimo o toj prevenciji toga glupa si mrzim te i ne volim te. Znači, naravno da ako kaznimo dijete i uskratimo mu na neki način ljubav, naravno da će nam pokazati koliko je ljuto na bilo koji način. I to je zdravo. Ljutnja je u principu borba za sebe. To je izvrsna emocija. Nakon toga, odnosno u sklopu postavljanja granice, kažemo djetetu što smije raditi. Znači, neću ga kazniti, nego ću mu dati uputu što smije raditi ako ne smije to nešto drugo. A onda, kao treći korak, biti ću dosljedna. Znači, neću ga kazniti, nego ću uh, maknuti taj daljinski ako uporno pali TV, maknut ću, ma, maknut ću uh, nešto što dijete radi a ja ne želim da radi. Možda ću maknuti i njega, možda ćemo otići u drugu prostoriju, možda ću ako dijete uporno uzima slatkiše zladice, maknut ću ih na neku višu policu ili ću ih sakriti, ali zato što, ok, gledam kako da spriječim to ponašanje i usmjerim ga na ok ponašanje bez da ga kaznim, jer kazna ne uči. Uči uvjerenjima da smo loši i narušava integritet, a ne uči svemu onome što svatko od nas želi za svoje djete. To smo pričali o prevenciji ovakvih ponašanja a onda dolazimo do četvrtog koraka ajmo reći tako a to je što učiniti kada se to dogodi a to je kao što sam već rekla da, ne, da se ne bavimo time što je dijete reklo već time kako se osjeća sada znači recimo ja sam postavila granicu djetetu da nešto ne smije raditi evo moje moj dijete želi šarati po stolu i ja sam rekla ne želim da šaraš po stolu vidim da želiš jako crtati evo možeš po ovim papirima i dijete nastavlja. Ja kažem, ne želim da šaraš ovdje i dijete, možeš po papirima, ponovila sam recimo dva puta. Dijete nastavlja, ok, ja ću sada maknuti bojice ljubi, maknuti ću, možda ću još, možda ću sad te papire i njega i bojice maknuti u neki drugi prostor, ne prostor, nego možda negdje na pod. Pa možda će ono ovaj put moći po papiru, jer je daleko od stola ako i dalje nastavlja reći znaš šta uzet ću ja sa te bojice jer vidim da ne možeš pesta po, po papiru pa ćemo probati kasnije i maknut ću bojice i sad, ako moje dijete tu reagira uh, sa time da mi kaže da sam glupa uh, ili da me mrzi ili da me ne voli ne želim se toliko baviti time nego ću se baviti uh, emocijom zbog koje je moje dijete to reklo a zašto ću se baviti tom emocijom zato što znači dijete je osjetilo frustraciju. Osjetilo je uh, jako, jako ljutnju. Ja ga ne razumijem ja, ja sad tražim nešto od njega on se ne slaže s time. I to je ok, on osjeća da, sam, da mu prelazim granice jer hej, on želi šarat ovdje. A ja sam tu došla i uzela bojice I ako ja dođem i pozabavim se tom emocijom koja je ispod, imenujem ju i kažem: toliko si ljudi da mi kažeš da sam glupa ok da si ljud, razumijem, naravno da si ljud kad sam maknula bojice, razumijem. Dakle, ja se više ne bavim time što je on šarao po podu po stolu znači ne bavim se više tim ponašanjem ja se sada bavim njegovom emocijom i više ne, ne pričam o bojicama, o šaranju ničem jer mene više moje dijete ne čuje znači ne može ništa logič, logično sada poslušati i razumjet. ono je sada uh, uh, pod intenzivnim emocijama i jedino se mogu emocijama povezati s njim dakle ako ja imenujem da je to ljutnja moje dijete uči uopće o tom stanju to smo već pričali jako puno puta i ja možda čak i mogu reći, ne želim da mi govoriš da sam glupa, možda ću to jedno mi reći, ali iskreno pitam se da li bi se uopće bavila time, nego bi više razumjela njegovo stanje ili njezino, odnosno djetetovo, ajmo reći njegovo stanje, odnosno tu ljutnju koju mi on želi izraziti. Ja bi rekla da, želiš mi reći koliko si ljut? Vidim to. I susrela bih ga u toj emociji sa tim glasom koji se vidi da nisam, da, vidim, si. Znači, nije si. Znači, to nije empatija. Nego, da, vidim, želiš mi reći da si ljud. Da, čujem to. ljutiš se jer sam uzela bojice. I to je ok. Razumijem te, da. I ponudim mu zapravo... Hmm. ponudim mu komfor ponudim mu sebe već time što sam, ga, što sam se povezala s njegovim iskustvom koje trenutno doživljava umjesto da se bavim sa gluposti ne volim te koje totalno propušta moje dijete u suštini i njegove emocije ja se bavim njime dala sam mu svoju podršku u onome što je Tako se mi povezujemo tako se doslovno naši mozgovi povezuju i tako kad susrećemo dijete sa um, kada ga susretnemo u stanju u kojem je onda ta povezanost uh, traje i kada mi nismo zajedno i kada smo odvojeni kod svega je tako što se mi više borimo s nečim to nešto više raste dakle umjesto da uključujemo ego i borimo se sa glupa i mrzim te ili ne volim te Probajmo uh, se povezati s djetetom na malo, na malo dubljoj razini. I to sve možemo uz postavljanje granica, uz disciplinu možemo se i povezati. Znači, sve je zajedno moguće. Disciplina ne isključuje ljubav. Znači, ovdje učimo o disciplini koja omogućuje našem djetetu da razvija pozitivnu sliku o sebi, da razvija mentalnu snagu, da razvija psihološku otpornost, da razvija inteligenciju i IQ, i, i, i EQ, znači i emocionalnu, i emocionalnu i logičku, i sve vrste inteligencija, a najvažnije je pozitivnu sliku o sebi jer od toga sve kreće. Također, sva ta previranja, sva ta kažnjavanja, sva ta vikanja, šalje mozak našeg djeteta u uh, preživljavački mod, odnosno u mod preživljavanja i koji uh, sprečava razvoj, odnosno kad god uh, je naše dijete u stresu, a je svaki put kad ga kažnjavamo na bilo koji način, uh, ono uh, znači njegov mozak signalizira da, da je nesiguran uh, i i taj uh, hormon stresa koji se otpušta preplavljuje mozak i onemogućava da se da se neuroni povezuju u sinapse da se stvaraju određeni neuronski putevi odnosno jačuju se oni putovi za nesigurnost za nepovjerenje i tako dalje ali ne svi oni koje želimo sve to o svim konkretnim situacijama koje nas mogu zadesiti u, u roditeljstvu govorimo u sklopu programa Samopouzani roditelj čiji su predupisi počeli sada Uh, i do kraja uh, ove godine, do 30.12. možeš pristupiti programu po najjeftinijoj cijeni i uh, obožavam ga, ali ob zbilja ga obožavam i jedva čekam, jedva čekam uh, ta druženja, te zoomove, uh, dobivate pristup svom sadržaju kojeg ja imam koji je i neobjavljen, jako puno snimanog materijala i nekim uh, gostujućim predavanjima, Uh, bit će iznenađenja. Uh, družimo se putem sedam Zoom kola, odgovaram na vaša pitanja, tu sam uz vas i sve ove složene stvari, složene teorije uh, razrađujemo u konkretnim vašim situacijama. Produbljujemo ih ono na najveće moguće razine. Ne može se ni usporediti ulog naspram onome što se ovim programom dobije. Tako da ja jedva čekam, obožavam i nadam se da se družimo tamo. используйте и чувствуйте